Dakle, Thanos je jedno od najmoćnijih bića ikada i predstavlja veliku prijetnju osvetnicima u cijelom Marvelovom svemiru. Zapravo, on je već jednom pobio polovicu života u Marvelovom svemiru samo kako bi udovoljio smrti. To je ludo. Ali kao i svi likovi, On nije nepobjediv. Nije. I ovdje sam da to dokažem. Evo 10 likova koji mogu pobijediti Thanosa. Samo da napomenem, ovo je Thanos bez beskonačne rukavice. Nema je ni u jednoj od ovih borbi jer je trenutno nema u stripovima. Pa je nema ni u ovim borbama. Neki od ovih likova mogli su ga pobijediti i s beskonačnom rukavicom. Neki nisu mogli. Ali to nije važno. To nema veze s tim. Također, možda ćete htjeti da napravim video o Thanosu s beskonačnom rukavicom. Zato ostavite komentar ispod. Možda. Ne znam. Uglavnom, dosta mog brbljanja. Ovdje ćemo govoriti o 10 likova koji mogu pobijediti Thanosa. Pa odmah krećemo s prvim izborom. evo ga, Odin. Odin je sveotac i najmoćniji od svih bogova Asgarda. On može pristupiti Odinovoj sili, koja mu omogućuje manipulaciju golemom kozmičkom energijom, čitanje misli kroz dimenzije, stvaranje neuništivih energetskih polja, ispaljivanje snažnih energetskih zraka sposobnih uništiti planete, zaustavljanje vremena i prostora, manipulaciju energijom, vremenom i materijom, pa čak i stvaranje galaksija. Odin je već uspio onesvijestiti Galaktusa u borbi i vjerujem da to pokazuje kako je više nego sposoban pobijediti Thanosa u borbi. Dormammu. Dormammu je vladar tamne dimenzije i bit će ogromne mistične moći. Čak nadmašuje doktora Strangea po pitanju snage. Pokazao je sposobnosti projiciranja energije, putovanja kroz vrijeme, stvaranja zaštitnih štitova, teleportacije, izobličavanja stvarnosti, apsorpcije životne sile, te može manipulirati energijom, materijom, pa čak i samim životom. Njegovo tijelo je oblikovano od mistične energije, što ga čini besmrtnim, a toliko je moćan da je tvrdio kako je bio u stanju spaliti celestijale u plamenovima Faltinea. Mr. Mixtopic. Mr. Mixtopic je imp iz 5. dimenzije, s moći da učini praktički sve što poželi. Mislim stvarno, to je njegova moć. Bio je u stanju stvoriti i uništiti potpuno funkcionalan svemir samo radi igre. Iako ga često smatraju samo smetnjom, on je sposoban uništiti cijeli multiverzum i sav prostor i vrijeme. Ghost Rider. Johnny Blades je motociklistički kaskader koji je postao vezan za Zeratosa, duha osvete. Ghost Rider može projicirati pakleni plamen koji može spaliti bilo što i može ga oblikovati na bilo koji način koji poželi. Također ima pogled pokajanja, koji mu daje sposobnost da natjera druge da iskuse razinu boli jednaku onoj koju su oni nanijeli drugima kao posljedicu nezakonitih ili nemoralnih dijela. A s obzirom na to da je Thanos već izbrisao polovicu života u svemiru, to mora biti poprilično velika bol. Ali Johnny također može prepustiti kontrolu Zeratosu demonu, čije su moći opisane kao bezgranične i božanske. A ako Johnny ne može pobijediti Thanosa, Zeratos to sigurno može. Antimonitor. Antimonitor je pandan monitora iz svemira antimaterije i on je odgovoran za originalnu krizu na beskonačnim zemljama. On je jedno od najmoćnijih bića u cijelom DC svemiru i sposoban je mijenjati stvarnost. Lako podnosi udarce od Supermana, ispaljuje zrake energije, putuje kroz vrijeme, može sa spektrom završiti neriješeno i može stvoriti sjenovite verzije sebe koje su jednako moćne. Možda je najbolji način da opišem i stvarno vam pokažem razinu moći antimonitora upravo činjenica da je uništio i apsorbirao tisuće svemira kako bi povećao svoju moć. To je ludo. Uništio je tisuće svemira. Feniks. Feniksova sila je izuzetno moćno, besmrtno kozmičko biće koje predstavlja sav sadašnji i budući život. Feniks obično nastanjuje tijelo domaćina, najpoznatije Jean Grey. Sposobna je ispaljivati izuzetno snažne udare i udarnu silu, putovati kroz vrijeme i prostor, apsorbirati različite vrste energije, od životne sile do energije zvijezde. Može manipulirati vremenom i stvarnošću. Nevjerojatno je snažan telepat i telekinetičar, te može manipulirati materijom na univerzalnoj razini. Siderak. Siderak je vladar grimiznog kozmosa, gdje je potpuno svemoćan. On je izuzetno moćno magično biće i može povući ljude, čak i nekoga moćnog poput Silver Surfera, doktora Strangea ili Galaktusa u svoje carstvo i učiniti što god poželi.
On je također dao Juggernautu dijelić svoje moći. I možeš vidjeti koliko je Juggernaut moćan i samo pokušati zamisliti koliko je Siderak snažan. To je gotovo neviđena razina. Galactus. Galactus je poznati proždirač svjetova i osnažen je kozmičkom moći. On može manipulirati stvaranjem, materijom, energijom i univerzalnim izvorima. Može podizati neprobojne energetske štitove, ispaljivati razorne energetske zrake sposobne uništiti planete, emitirati zračenje, pucati laserima, otvarati crvotočine, teleportirati se, čitati misli, transmutirati predmete, manipulirati elementima iz periodnog sustava, upravljati dušama, pa čak i uskrsnuti mrtve. To je puno moći koje on ima. On se već borio protiv Thanosa i pobjedio ga, tako da sam siguran da to može učiniti ponovno. Spektra. Spektre je nadnaravno biće gotovo neograničene moći, čiji je zadatak sručiti Božji gnjev na zle ljude. On je praktički svemoćno biće i ima pristup gotovo svakoj moći koja mu je potrebna. Obično koristi ovu sposobnost kako bi stekao moći poput letenja, nematerijalnosti, manipulacije veličinom, iskrivljavanja stvarnosti, isisavanja životne energije, upravljanja vremenskim prilikama i ulaska u duše ljudi. Pobjedio je impove iz 5. dimenzije, demone koji iskrivljuju stvarnost, i siguran sam da bi mogao pobijediti i Thanosa. I na kraju imamo Squirrel Girl. Nemojte se smijati jer ovo mislim ozbiljno. Squirrel Girl nije uvijek shvaćena ozbiljno kao borac, ali ipak, pobjedila je mnoge od najvećih Marvelovih zlikovaca. Kako je to moguće? Mislim, to je ludo. Ali vidite, ona može prizvati velike vojske vjeverica i na taj način je uspjela pobijediti protivnike poput Fin Fang Funga, Korvaka, pa čak i Orla, živog planeta. Zapravo, Squirrel Girl je pobijedila Thanosa. Da, pravog Thanosa, ne klona ili kopiju, u borbi ranije. A ako je to uspjela jednom, može to učiniti opet. Eto, to je to. To je 10 likova koji mogu pobijediti Thanosa, ludog titana. Tko mislite da može pobijediti Thanosa? Ostavite svoje mišljenje dolje u komentarima. Također, ako imate ideje za buduće videe, napišite ih također dolje. I na kraju, obavezno se pretplatite za još ovakvih videa svakog tjedna. Kliknite pretplatu, kliknite tamo desno ako želite gledati videe, kliknite upravo tamo. Ostanite s nama, bit će jako zabavno. Vidimo se sljedeći put. Bok!